dan Katoličkog bogoslovnog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu proslavio je svoj dan 10. ožujka u Međubiskupijskom sjemeništu u Zagrebu. Tom prigodom dodijeljene su diplome studentima diplomantima te magistrima sveučilišta. Veliki kancelar Katoličkog bogoslovnog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, kardinal Josip Bozanić, zaželio je fakultetu hrabrost u suočavanju s novim izazovima koje današnje vrijeme stavlja pred njega, kao i odvažnost za promjene koje se od njega očekuju, misleći posebno na potrebu reforme ustrojstva studija. Ovo je dan Katoličkog bogoslovnog fakulteta. Ovo je dan koji na neki način skuplja sve ono što se radilo tijekom prošle godine, prezentira i daje novi pogled za budućnost. Ovo je dan kada fakultet bere svoje plodove, a njegovi plodovi su upravo uspjesi studenata Katoličkog bogoslovnog fakulteta. Čestitam svim studenticama i studentima koji su danas dobili diplome. To je za njih jedinstveni dan, jedan dan u njihovom životu. Dragi prijatelji, a naročito vama iz Zagrebačke sveučilišne zajednice i drugih institucija koji ste nas danas počastili svojim dolaskom, odvojivši svoje dragocjeno vrijeme da biste uveličali proslavu dana Katoličkog bogoslovnog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, učinili ste je bogatijom, svečanijom, smislenijom. Veoma smo počašćeni vašom nazočnošću, ona svjedoči naše akademsko zajedništvo, ali i više od toga naše ljudsko zajedništvo rođeno ex amore intellectualis, koje u dubini potiče i promiče najuzvišeniju zadaću znanstvenog obrazovnog rada, contemplatio veritatis. Katolički bogoslovni fakultet temelj je Sveučilišta u Zagrebu. Svojim poslanjem daje specifičan doprinos sadašnjim potrebama crkve i hrvatskog društva u izazovima globalnih promjena. Filozofski i pravni, jedan od prvih triju sastavnica i u kontinuitetu, dakle duhovnom, ne fizičkom, je od samih početaka i upravo sad kad je opet dio Sveučilišta u Zagrebu, on je zapravo onaj koji promiče temeljne humanističke vrijednosti o kojima mi svakako volimo govoriti. Jednostavno bi se to moglo reći, časno živjeti, drugoga ne povrijediti, svakom svoje omogućiti. Obol ovog sveučilišta čine studenti i profesori koji svojim marljivim radom ovom sveučilištu daju posebnu notu, zbog kojeg postoji već dugi niz godina. Osjećam se radosno, prije svega jako zahvalno Bogu, svojim roditeljima i prijateljima, svim onima koji su me podupirali. I evo, nekako baš ono, osjećam se i spremno za sve što me čeka, sve ono što Bog sprema za mene.